hrvatskih cesta i od ovoga. Dobro, prije 10 godina pitali ste se je li ta investicija zapravo isplativa, zagovarali neumski koridor. Je li vam novac iz europske blagajne promijenio mišljenje? Je li to sad isplativo? Ponovite pitanje, nisam sam. Jeste li 2012. zagovarali, govorili kako se moramo pitati je li ta investicija gradnje Pelješkog mosta uopće isplativa za Hrvatsku, odnosno... To 2012. nisam govorio. Da ti citirati što sam govorio. 2012. nisam govorio. 2012. sam počeo raditi na realizaciji Pelješkog mosta. Dobro. 2005. 6. 7. 8. 9. 10. 11. jesam kada mi je kao premijeru na stolu ostao ugovor o izgradnji Pelješkog mosta, ali znate kako je, vi ne biste radili besplatno, pa tako nisu htjeli ni izvođači Hrvatske raditi, konstruktori dalje, a mene je na stolu kao premijera, nakon izborne pobjede, ogromnom većinom dočekao na stolu ugovor koji sam mogao ili krenuti ispunjavati bez novaca. Situacija je bila katastrofalna, ekonomska, financijska, nije bilo lipo. Ili raskidati taj ugovor uz dogovor sa izvođačima.